Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U vijestima dana donosimo: na izborima za Europski parlament glasalo je 1.103.543 glasača. Zadarska županija jedna je od onih s nižom izlaznošću. Uskoro zabrana građevinskih radova. Svi radovi vezani za promet, poručuju iz grada, bit će završeni u roku. Radovi na priobalnom dijelu rta Punta Bajlo pri samom su kraju. Plaža spremna za turističku sezonu. Legendarni Mustanzi na turi hrvatskom obalom. Građani Hrvatske jučer su pristupili izborima za Europski parlament. Na ovim izborima glasalo je 1.103.543 glasača ili 29,85% na 6.545 biračkih mjesta diljem zemlje. Zadarska županija jedna je od onih s nižom izlaznošću. HDZ osvaja 4, SDP 4, Suverenisti 1, Živi zid 1, Amsterdamska koalicija 1 i lista Mislava Kolakušića 1 mandat. Tako su odlučili hrvatski birači na jučerašnjim izborima za Europski parlament. Na ovim izborima glasalo je 1.103.543 glasača ili 29,85%. Prema podacima Državnog izbornog povjerenstva, u Zadarskoj županiji od 160.127 birača glasovalo je njih 42.364 ili 26,46%. U gradu Zadru svoj glas na ovim izborima dalo je 16.992 birača, od njih ukupno 64.246 ili 26,45%. HDZ je dobio 4.161 glas ili 25,06%. SDP 3.550 glasova ili 21,38%. Slijedi Hrast sa 1.765 glasova ili 10,63%. Mislav Kolakušić dobio je 1.450 glasova ili 8,73%, dok su Bruna Esih i Zlatko Hasanbegović dobili 974 glasa ili 5,86%. Napomenimo kako je na ovim izborima bilo 97,70% važećih glasačkih listića. Tijekom proteklog vikenda na području Policijske uprave Zadarske evidentirana je neovlaštena proizvodnja i promet drogama, nedozvoljeno posjedovanje oružja, dovođenje u opasnost života i imovine, teška krađa, 2 krađe, narušavanje javnog reda i mira te 15 prometnih nesreća u kojima je 1 osoba teže, a 2 lakše ozlijeđene. Policijski službenici Policijske postaje Benkovac dovršili su kriminalističko istraživanje nad 48-godišnjakom koji je uz kaznenu prijavu zbog teškog ubojstva u pokušaju predan pritvorskom nadzorniku PU Zadarske, a potom sucu istrage Županijskog suda u Zadru. Podsjetimo, protekloga tjedna sukob oca i sina u Rašteviću umalo je tragično završio kada je otac nasrnuo na sina i ozlijedio ga oštrim predmetom, najvjerojatnije nožem. Policijski službenici odjela kriminaliteta droga dovršili su kriminalističko istraživanje nad 20-godišnjakom kod kojeg je pronađeno 200 tableta ekstazi, 165 grama amfetamina takozvanog speed te 162 grama marihuane kao i vaga za precizno mjerenje. Droga mu je oduzeta, protiv 20-godišnjaka je Državnom odvjetništvu podnesena kaznena prijava zbog neovlaštene proizvodnje i prometa drogama. Policijski službenici su tijekom prošlog tjedna proveli akciju u prometu usmjerenu na sankcioniranje prekršaja vozača bicikla. Tom prilikom sankcionirano je ukupno 13 biciklista zbog prekršaja vožnje po nogostupu i u pješačkoj zoni. Policijski službenici će i u nadolazećem periodu provoditi akcije usmjerene na sankcioniranje biciklista u cilju očuvanja povoljnog stanja u prometu. Turistička sezona je pred nama, a s njom stiže i zabrana građevinskih radova. Iz grada poručuju kako će svi radovi vezani za promet, a koji su pod ingerencijom grada, biti završeni u roku. Gradsko vijeće grada Zadra donijelo je odluku o privremenoj zabrani izvođenja građevinskih radova na administrativnom području grada. Građevinski radovi koji se u smislu ove odluke zabranjuju smatraju se zemljani radovi i radovi na izgradnji konstrukcije građevine. Ovo odluka o zabrani izvođenja građevinskih radova stupa na snagu od 1. srpnja do 31. kolovoza i ona se dakle na područjima zabrane radova odnosi na zabranu izvođenja svih zemljanih radova kao i svih radova na izgradnji konstrukcije građevine. Područje zabrane na koje se ona odnosi obuhvaća sva otočna naselja i dio grada Zadra,
dakle od obalnog pojasa do poteza bivša Biogradska ulica, ulica Franje Tuđmana, ulice Put Nina do državne ceste D306. Nadzor nad primjenom ove odluke provodi komunalno redarstvo grada Zadra, no iznimke naravno postoje. Mi smo našu odluku suglasili sa zakonskom regulativom, međutim postoje iznimke, dakle kod žurnih sanacija i oštećenja komunalne infrastrukture, kod žurnih situacija, ne daj Bože da se nekom čovjeku bude pijavica i digne krv, dakle takve stvari, dakle tamo gdje imamo zaštitu života građana i zdravlja ljudi. I također imamo izuzetke kod izvođenja radova na gradnju objekata od školskog, predškolskog, obrazovnog, dakle zdravstvenog sadržaja. Iako se po cijelom gradu još na veliko radi, iz gradske uprave poručuju kako će svi radovi pod njihovom ingerencijom biti završeni na vrijeme. Što se tiče onih projekata koje vodi grad Zadar, nama je ostala još Riječka ulica, ulica Nikole Tesle dovršena, dobivene su sve potrebne suglasnosti, dozvola, uporabna dozvola. Riječka ulica će biti dovršena u skladu sa predviđenim rokovima, dakle do sredine 6. mjeseca. Također očekujemo da i Hrvatske ceste završe u predviđenim rokovima, usprkos ovim kišnim danima i kišnim vremenima, očekujemo da završe u predviđenim rokovima radove na svojim prometnicama. Što se tiče puta stanova, Kasap kaže kako će i ta ulica biti završena prije privremene zabrane radova, točnije do 20. lipnja. Nakon što završi privremena zabrana radova, mogao bi započeti projekt uređenja trga Tribunara. Među posljednjim je to javnim površinama koje čekaju da zablistaju u novom sjaju. Slike automobila natiskanih uz bunare mogle bi postati dio prošlosti. Naime, Odjelu za graditeljstvo i prostorno uređenje grada Zadra dostavljen je idejni projekt uređenja trga Tribunara, jedinog koji je ostao neuređen. Sada će uslijediti istražni radovi kako bi se utvrdile stvarne pozicije svakog od bunara sa svojim temeljima. Očekuje se da bi to tijekom jeseni se počelo obavljati, dakle pričekat ćemo da završi ljetna sezona. Potom nam slijedi izrada glavnog i izvedbenog projekta i u skladu sa njim onda ćemo konačnosti imati i iznos, cijenu, određene rokove i više detalja oko same rekonstrukcije trga. Arhitektonskim rješenjem predviđena je jedna nova kulturno-urbana cjelina u tom dijelu grada. Zatvorit će se promet ulicom koja prolazi između perivoja Gospod zdravlja i trga Tribunara, što znači da se više ne bi vozilo kroz lančana vrata. Tamo će biti jedino moguć prolaz interventnim vozilima, no ponavljamo, riječ je o idejnom rješenju. Ukoliko glavni izvedbeni projekt pokaže da će se morati rješenjem obuhvatiti dio prometnice kojom sada funkcioniraju vozila, tada će se vrlo vjerojatno promet odvijati ili Bunskom obalom, odnosno ulicom Ivana Brčića. Dakle, neće se zatvoriti promet u cijelosti, a ove ulice oko trga Tribunara će ostati pješačka zona, odnosno isključivo za interventni promet, stanare koji žive tu u krugu Tribunara, ostala interventna vozila, hitna, policija, vatrogasci i ostalo. Projekt je ovo kojemu se prilazi s oprezom, uzimajući u obzir potrebe samih građana. To je jedna od posljednjih, ja bih rekao, javnih površina uz trg Svetog Frana, za koje također postoje projektna dokumentacija na području poluotoka kojeg nismo, da tako kažemo, obnovili, odnosno vratili u prvobitno stanje. Radimo to relativno oprezno, uvažavajući i količinu parkirnih mjesta na poluotoku i sam život na poluotoku, turizam, stanovnike i sve ostalo što čini poluotok bitnim i značajnim za grad Zadar. Tako da, evo, imat ćemo lijepo uređeni nam prostor, ja se nadam u konačnici. Uklanjanjem automobila s ovog područja konačno će do izražaja doći i sami bunari. Da bi i u ovoj turističkoj sezoni gosti mogli uživati u suncu i moru, pobrinuo se Upravni odjel za komunalne djelatnosti i zaštitu okoliša uređenjem gradskih plaža. Radovi na priobalnom dijelu rta Punta Bajlo pri samom su kraju. Usprkos vremenskim uvjetima koji više podsjećaju na veljaču nego na svibanj, radovi na Punti Bajlo u punom su jeku. Odvojio se dio šetnice, dio za odmor, cijeli dio oplemenit će se novim zelenilom, a zamijenit će se i dotrajala rasvjetna tijela. Sve će biti uređeno u skladu s projektom. Radovi su u okviru programa održavanja komunalne infrastrukture, radovi na morskim plažama. Ukupna vrijednost pozicije programa je 600.000 kuna, vrijednost ovih radova će biti ukalkulirana u tim granicama.
Vjerujem da će građani biti zadovoljni i svi korisnici ove plaže po odrađenom poslu. Očekuje se da bi radovi trebali završiti kroz 15 dana usprkos kiši. Paralelno s uređenjem Punte Bajlo radi se i na redovnom održavanju ostalih plaža. Riječ je o dohrani, oplemenjivanju, čišćenju i nadopuni komunalnom opremom prirodnih plaža Mareks, Vitrenjak, Punta Mika, Diklo, Kožino do Petrčana. Medijima se šire napisi o pojavi svraba, zarazne bolesti koja je nedavno u Sisku izazvala paniku. No razloga za paniku nema, otkrila nam je specijalistica infektologije Margareta Bajo-Dadić. Svjedoci smo epidemije svraba i ove godine. Broj oboljelih u Hrvatskoj raste iz godine u godinu. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo, najveći broj oboljelih, 3500, zabilježeno je ratne 1993. godine, te je taj broj konstantno padao do 2007. kada je bilo prijavljeno oko 600 slučajeva ove bolesti koje uzrokuje parazit. Od tada ta brojka raste, te je rast intenziviran posljednjih godina. Tako je 2015. broj oboljelih bio 1450, 2016. 2170, 2017. 2224, a 2018. je također bila godina s mnogim epidemijama i pojedinačnim oboljenjima. Pojavnost bolesti u 2019. godini za sada odgovara dinamici prethodnih godina. Svrab je zarazna bolest koju uzrokuje grinja, koja se javlja u epidemijama i sporadično, te se očituje sa crvenilom i izrazitim svrbežom kože. Tako da u biti sam taj uzročnik svraba je prisutan stalno, znači u populaciji, ali čimbenici rizika koji pridonose razvoju epidemija, pa čak i sporadičnih slučajeva, su prenapučenost kao i boravak ljudi u zatvorenim prostorijama, osobito u zimskom razdoblju. Rizična populacija svakako znači su kolektivi, bolnice, vrtići, škole, zatvori. Međutim, kod nas, dakle, u Ličko-senjskoj županiji se svrab javlja sporadično tokom cijele godine. Pojavljuju se slučajevi kod mene konkretno u ambulanti, gotovo stalno, ali je to znači jedna rijetka bolest. Ne bi mogli reći da je zapravo povećana učestalost u odnosu na ranije godine, periode. Kada su epidemije u pitanju, najčešće imamo one male obiteljske epidemije. Događaju se ponekad i u kolektivima, a tada je zbog većeg broja ljudi iskorjenjivanje bolesti otežano i zna potrajati i po nekoliko tjedana. Najviše su pogođeni kolektivi gdje ima bliskog kontakta, kao među vrtićkom djecom ili gdje ljudi žive kao u obitelji, poput domova za starije. Što se tiče simptoma bolesti, očituju se nakon perioda inkubacije koji može biti čak i do 8 tjedana, sa intenzivnim svrbežom, po tome se bolesti zove, znači svrab, intenzivnim svrbežom kože, znači na mjestima na kojima parazit, odnosno grinja, uđe u kožu, leže svoja jajašca i nastaju novi paraziti, znači to je uzrok tog izrazitog svrbeža i na tim mjestima nastaje crvenilo. Na mjestu crvenila može nastati kao komplikacija sekundarna bakterijska infekcija. Bolest se dijagnosticira klinički, samim znači kliničkim pregledom je jasno da se radi o svrabu ili se eventualno može uzimati uzorak kože za dermatološku analizu. Parazit svrabac živi u koži čovjeka i hrani se njome, pa se bolest prenosi direktnim kontaktom upravo preko kože. No dodatni problem stvara što otporni svrabac, nakon što se netko počeše i on otpadne s kože, može preživjeti i 3 dana bez hrane. Ako je pao primjerice na kauč, dovoljno je da netko rukom pređe preko tog kauča i parazit će se udomaćiti na njegovoj koži. Liječenje se provodi lokalno sa antiskabicidnim sredstvima. To su u prvom redu permetrin, znači kvalitetan lijek kojim se mazanjem kože u trajanju od nekih 2-3 tjedna postiže izlječenje bolesti. Uz to se koriste i benzilbenzoat kojim se smanjuje svrbež, kao mogu se kratkotrajno primijeniti i kortikosteroidi i antihistaminici.
Bitno je svakako naglasiti znači da se, što se tiče terapije, moraju se liječiti svi članovi uže obitelji, znači svi koji su bili u kontaktu, jer svi oni zaraženi su izvor zaraze za bliske kontakte. Tako da se znači eradikacija uzročnika postiže isključivo liječenjem sviju. A to se svodi znači na uzimanje lijekova, kako smo već naveli, antiskabicidnih tih prašaka i uz to znači temeljitom higijenom, znači pranjem plahti, posteljine na 60 stupnjeva i više, znači dezinfekcijom površina, tepiha, kemijskim čišćenjem odjeće koja se ne može prati. Znači u svakom slučaju, dakle, bitno je jedna, kako bi rekla, znači sveobuhvatna dezinfekcija svih i liječenje svih kontakata. Ova bolest koja kod nas postoji već godinama nije opasna i od nje se ne umire, ali je nezgodna i sa sobom nosi stigmu jer mnogi krivo vjeruju da su zaraženi samo oni koji imaju manjkavu higijenu. Nije znanstveno dokazano da je pojavnost svraba povezana sa manjkom higijene. Znači, ključni čimbenik je prenapučenost kao i boravak u zatvorenim prostorima u zimskim periodima, kao i boravak u kolektivima. Tako da zapravo poboljšanje higijene može se smanjiti učestalost, ali se svrab kao bolest ne može eradicirati, znači ne može iskorijeniti u potpunosti iz populacije. Zato što taj uzročnik stalno cirkulira i stalno se povremeno javljaju manje epidemije, znači sporadični slučajevi. Tako da zapravo higijena je samo dodatni čimbenik koji može smanjiti pojavnost, ali znači ne može definitivno ukinuti trajno pojavnost bolesti. Svrab je bolest koja se među narodom nazivala šuga, a sam spomen šuge i asocijacija na kugu izazvala je među ljudima strah i nelagodu, što je donekle i razumljivo ako se pođe od pretpostavke da mnogi ne znaju da je zapravo riječ o kožnom osipu koji izaziva jedna vrsta grinje, a liječenje ne podrazumijeva nikakvu drastičnu terapiju. Razloga za paniku nema, ističe doktorica Baju Dadić. U sljedećim minutama ljubitelji automobila dolaze na svoje. Nije potrebna nikakva najava, već samo jedna riječ – Mustang. Crveni, bijeli, zeleni, narančasti, crni, plavi, u kojoj god boji bio, ostavlja bez daha. Ford Mustang danas je zavladao parkiralištem pod bedemima. U sklopu Mustang Croatian Toura, ergela od 19 Ford Mustanga posjetila je i Zadar. Mi smo krenuli sa 19 auta i došli smo sa 19 auta. Krenuli smo od Rijeke magistralom do Splita, da imamo bazu u hotelu. Iz tog hotela svaki dan imamo nekakav izlet, znači Zadar, Šibenik, Krka će biti sutra, Pelješac, Korčula, Dubrovnik. Uglavnom hoću pokazati taj cijeli dio obale. Gojak je naime utemeljio Croatian Mustang Tour 2018. godine. Grupu čine zaljubljenici u ovaj auto. Ovaj događaj pratit će Mustang obožavatelji diljem svijeta putem njihovih portala, a to znači i veliku promociju za grad. Mi smo svi to ljubitelji te legende u stvari. Ovaj put smo dopeljali generaciju 5 i 6. Ima i taj mali turbo Eco Mustang je sa nama. U principu mi smo nekakva grupa koja voli taj način vožnje, te motore, te aute, uživamo u tih 8 cilindara, spojimo ugodno sa onim, korisno nije, recimo, ali naš hobi je taj Mustang. A sad pitanje na koje odgovor želi čuti svaki prosječan građanin Hrvatske. Prvo pitanje koliko troši pitaju svi. To je pitanje na koje niko od nas ne može odgovoriti, jer stvar je tome kako ja vozim. Znači možemo i 10 litara, možemo i 30 litara trošiti, ali to je pitanje koje niko od Mustang vozača ne voli. Motori su, sve su to 5 litara motori sa 8 cilindra, ide od 420 konja na gore, imamo tu jednog koji ima kompresor koji je daleko iznad 800 konja.
a recimo životinje su to. Da bi se ovi limeni ljepotane uopće pokazali Zadru, Gojak kao glavnu pomoć ističe zadarskog gradskog vijećnika Kristijana Kovačevića, koji je bio velika logistička potpora. Ovim putem uručio mu je prigodnu zahvalnicu. Prema riječima organizatora, Mustanzi bi u Zadar opet mogli u rujnu. Nakon kraćeg sunčanog razdoblja stigla je promjena vremena. Kiša, pljuskovi, vjetar i grmljavina obilježili su početak tjedna. Mnogi se pitaju gdje je nestalo ljeto i nazire li se nestabilnom vremenu kraj. Odgovore saznajte u vremenskoj prognozi. Danas je prevladavalo pretežno oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima s grmljavinom. Puhaće umjereno i jako jugo, prema otvorenom moru i olujno. Jutarnja temperatura zraka od 15 do 17, najviša dnevna od 17 do 19 Celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno i nestabilno. Mogućnost izraženih pljuskova praćenih grmljavinom. Puhaće slabo i umjereno jugo i južni vjetar. Jutarnja temperatura zraka od 14 do 16, najviša dnevna od 16 do 18 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima dana Adriatic televizije. Ostanite uz naš program u 21 sat i 25 minuta. Na rasporedu je emisija Sportski pregled. Pogledajte sve o autobiografiji Krešimira Ćosića. Ugodan nastavak večeri.